Inicijativa U ime obitelji organizirala je prikupljanje potpisa za raspisivanje referenduma kojim bi se u Ustav unijela odredba prema kojoj je brak životna zajednica žene i muškarca. Peticija se potpisuje na više od 2000 mjesta u Hrvatskoj i to do 26. svibnja. Za raspisivanje referenduma potrebno je u 15 dana prikupiti 375.000 potpisa. Inicijativa U ime obitelji u ova je 4 dana uspjela prikupiti 215.000 potpisa, što je više od 50% potrebnih za raspisivanje referenduma. Napominju da nemaju nikakve veze s politikom, pa ni s vjerskim zajednicama. Nakon što su prikupili 370.000 potpisa u građanskoj inicijativi U ime obitelji, mislili su da je to dovoljno za raspisivanje referenduma. Međutim, predsjednik Odbora za Ustav Peđa Grbin kaže da nije i da im treba 450.000. Hrvatski će Sabor raspisati referendum u skladu sa zakonom, ako to zatraži 10% od ukupnog broja birača u Republici Hrvatskoj. Imamo registar birača u koji su upisani svi hrvatski državljani koji imaju više od 18 godina. Popis birača je nešto drugo, on se radi za izbore, konkretne. Dakle, registar obuhvaća širi, a popis uži broj birača. U ovom širem su svi punoljetni, njih oko 4,5 milijuna. I to je ukupni popis iz kojeg Grbin izračunava 10%. Osim brojeva, sporno može biti i referendumsko pitanje. Ako se smatra da za ovaj referendum, zato što se nekome ne sviđa ovo referendumsko pitanje, treba osigurati veći postotak glasova birača, mi ćemo to učiniti. Predstavnici građanske inicijative U ime obitelji predali su predsjedniku Sabora Josipu Leki gotovo 750.000 potpisa sa zahtjevom za raspisivanje referenduma. Potvrde li mjerodavna državna tijela da su potpisi pravovaljani, kvota od najmanje 10% potpisa birača potrebnih za raspisivanje referenduma bit će ispunjena. Što nakon toga? To je pitanje za 1 milijun kuna. Građani na referendumu ne mogu promijeniti Ustav, nego odlučuju o pokretanju postupka promjene Ustava. Nakon toga Hrvatski sabor o tome raspravlja i donosi odluku. Sva tijela državne vlasti, pa i Hrvatski sabor, obvezatni su poštivati odluku građana na referendumu, jer to u ovom slučaju bi bila ustavna odluka. A građani će izaći na taj referendum, reći svoje mišljenje i mi kao izabrani zastupnici, odnosno parlamentarna većina, pa i vi, ćemo prihvatiti odluku hrvatskih građana. A prema ocjeni nekih, ti su građani ništa drugo nego čista manipulacija s kojom je ovaj, reći ću i to, prljavi pokret od početka nastupa. Da li cijela Kukuriku koalicija misli da je građanska inicijativa prljavi pokret? Da li vi uistinu mislite da je 750.000 građana, uključujući i mene, vjerojatno sam i ja onda među njima, da su oni sljedbenici prljavog pokreta? Nije problem u higijenskim svojstvima inicijative, ali rasprave koje se u posljednjih pola godine, godinu dana i u ovom Saboru i javnosti vode zagađuju hrvatsku javnost. Građani će na referendum 1. prosinca odlučivati o samoj izmjeni Ustava, a ne samo o pokretanju ustavnih promjena. Kako je to bilo planirano? Ustavni sud, na radost HDZ-a, koji danas ovdje likuje, krenuo putem ograničavanja prava manjine i otvorio širom vrata, za nove referendume gdje će se prava manjina na radost i likovanja HDZ-a i dalje ograničavati. Kad je već to pitanje krivnje Ustavnog suda pokrenuto, pa Ustavni sud apsolutno ne može stalno upozoravati Sabor na stalna kršenja Ustava koja Sabor radi i koja onda tumači mi smo najviše tijelo. Niste, vi ste ispod Ustava, morate se pridržavati Ustava. Utvrđujem da je većinom glasova sa 104 glasa za donešena odluka o raspisivanju državnog referenduma. Hrvatski ustav je, nažalost, savršeno jasan u tome što je dopušteno. Dopušteno je sve. Dakle, svako referendumsko pitanje je u našem ustavu dopušteno. Ovo će biti jedna pomalo ružna epizoda, vjerujem prvi i zadnji puta da se ovakav referendum organizira i raspisuje. Ja ću svakako izaći, ovako me pitate sve, pa sukladno onom što sam rekao, neću vas iznenaditi ako kažem da ću glasati protiv. Ja sam ga spremala jer ga ona... Možemo jesti. Da.
Je lijepo crtaš, bravo. Zašto neće? Aha. Mi smo mlada obitelj, 5 godina braka, imamo jedno dijete i 2 djece na nebu i već smo kao obitelj prošli neka svoja iskustva i dobra i loša i evo ovaj referendum nas je potaknuo da dodatno razmislimo o zajednici braka, o tome šta predstavljaju majka, otac, muž, žena i sama djeca toj obitelji. Jedan duh vremena je takav da se mora potvrditi i ono što se već zna. Tako da Ustav kao najviši pravni akt, ja želim da on zaštiti i moju obitelj i svačiju obitelj, odnosno obitelj kao brak muškarca i žene iz kojeg proizlaze djeca. Tako da je on što manje podložan eventualnim doradama i promjenama vladajuće političke strukture, bez obzira na orijentaciju. Jer smatram da puno veći izraz demokracije je kada cijela Hrvatska ima pravo da nešto odluči, za razliku od samo par sto ljudi u Saboru koji će o nečem odlučiti u ime nas svih. Šta kažeš? Ćemo slagati? A tu ide, bravo. Kada imaš čekić? Viki. Imaš i čekić? Mi smo familija Savić. Zajedno smo 10 godina, od toga 5 u braku. Zapravo nismo smatrali da je osobito važno stupiti u brak kao nekakvu formalnu zajednicu, jer nam je bilo sasvim solidno i u našoj neformalnoj zajednici, jer smo živjeli 5 godina, dakle, van te priče bračne. Međutim, iz čisto praktičnih razloga ekonomskih smo se odlučili za brak. Naime, ušli smo u kredit za stan. Pa smo mislili da je to možda praktičnija varijanta. Isto tako razmišljali smo da bi htjeli imati djecu, pa i zbog toga smo se odlučili formalizirati našu zajednicu. I tako da smo to i napravili. Da. To je ovako onako samo komad papira. Znači, da li se ljudi vole ili koliko se dobro znaju, koliko se poznaju, koliko surađuju. Jer već za 2 ljudi je prije svega jedno povjerenje. Znači, nakon toga su došle i 2 prekrasne djece. U početku nam to baš nešto i nije išlo pretjerano, tako da smo na kraju zatražili pomoć. Da. Odlučili smo se na umjetnu oplodnju, otišli smo to obaviti u inozemstvo, naprosto je jednostavnije i moja prijateljica me nagovorila na to da pokušam i imali smo sreće zato što je uspjelo iz prvog pokušaja. Što se tiče ovog pitanja referendumskog za ili protiv, naša obitelj, odnosno ja mogu reći u svoje ime, a vjerujem i da moj suprug Miloš razmišlja na isti način, odnosno znam da razmišlja na isti način, svakako smo protiv. Zato što bojimo se da bi možda sljedeće referendumsko pitanje moglo biti, na primjer, o zabrani umjetne oplodnje. Što bi recimo u našem slučaju, da su druga vremena, možda ne bi mogli doći do naše djece. Tako da, recimo, to nam je jedan od motiva da se odlučimo da glasamo protiv. Da. Mislim da je referendum, da će se referendumom potvrditi ono što zapravo je, dakle, tih 700 i nešto tisuća ljudi prepoznalo, a to je da se ne ide protiv prirode, odnosno da su žena i muškarac ti koji čine brak, koji stvaraju djecu, koji održavaju samo društvo. Dakle, čisto prirodno. Pa moje mišljenje je da ovaj referendum ne ugrožava ničiju slobodu, nego da i ovaj referendum nije napad, ovaj referendum je obrana, jer zajednica muškarca i žene, koja se zove brakom i iz koje proizlaze djeca, je temeljni civilizacijski stup i smatram da ovim se definicijom ovog referenduma se ne ugrožavaju ničija prava. Javi kod Lucije.
Što se samog pitanja tiče, tu je isto jedna nelogičnost, odnosno besmislenost po meni i po nama, jer pitanje braka je uređeno samim zakonom. Prema tome, obiteljskim zakonom pitanje braka kao zajednice muškarca i žene je tako uređeno, pa mislimo da zaista nema nikakve potrebe takvu jednu formulaciju unositi i u Ustav, ako iza toga ne stoji nešto drugo, a to nešto drugo može biti samo da se na takav način zacementira takva jedna definicija, odnosno da se onemogući nekim drugima, drugačijima da iz tog instituta braka ili nekakve zajednice na isti način kao i mi ostali, nazovimo heteroseksualni, mogu koristiti određena prava. To je nedopustivo. Mislim da je to zapravo, ako se sad ovo desi, to je otvaranje Pandorine kutije i gdje je tome kraj. Velim, možda će zabraniti, možda će se postaviti pitanje kojom stranom ulice smijemo hoditi ili koje knjige smijemo čitati ili da li se smijemo ženiti za ljude koji su druge rase, vjere, spola i tako. Prije godinu dana LGBT udruge su podnijele zahtjev Ustavnom sudu za ocjenu ustavnosti obiteljskog zakona. Procijenilo se da one upravo ciljaju na onu odredbu obiteljskog zakona koja definira brak kao zajednicu žene i muškarca. Kao reakcija na sve to, znači građani su se organizirali i istraživali smo čemu se tu radi, kako su iskustva zemalja kod kojih se omogućilo, odnosno izjednačile istospolne zajednice sa brakom. I ono što smo otkrili nije bilo baš najoptimističnije. U ovom trenutku, to je prosinac 2013. se u australskom parlamentu vode rasprave o skupnom braku. Ne o poligami, promijenili su ime. I to se sada zove poliamorija. Ljubav više osoba. Da se legalizira kao brak, jer su već legalizirali homoseksualni brak. Ja? I to vam govori sve. I on će biti na stand-by nešto, stand-by story. Priprema za reakcije na nešto. Ali je rekao Danijel da su cijeli Mi smo cijelo vrijeme u našoj kampanji u stvari htjeli pojasniti građanima kako je pitanje koje im je servirano uopće nije to pitanje. Odnosno da se iza te inicijative kriju puno opasnija i problematičnija pitanja. Kao što su, na primjer, da li ste za to da se u Hrvatskoj ukine pobačaj, da li ste za to da se u Hrvatskoj ukine ili drastično reducira pravo na medicinsku potpomognutu oplodnju. I jednako tako čini nam se da smo uspjeli javnosti objasniti da se iz ovoga pitanja u stvari krije jedna mala grupica ljudi koji su povezani što obiteljski, što poslovno, a što i preko nekih svojih, ja ih nazvao, ekstremnih vjerskih krugova. Oni su naprosto ukrali demokratske procedure, ukrali su ljudsko-pravaški diskurs i kroz njega su krenuli inicirati cijeli ovaj proces referenduma. Ljudi gej orijentacije, kao što sam i ja, su vjerojatno svi bili protiv ovog referenduma. Insistiranje na pojmu braka inače meni nije drago. Mislim da bi gej ljudi mogli nekako izumiti, da tako kažem, i neke svoje termine i nazive svojih zajednica koje se dosta razlikuju opet. Lezbijska zajednica nije isto što i zajednica dva gej muškarca. Kad se kaže brak, to mene asocira na nešto malo građanski, na jedan set pravila, pomalo i staromodnih. Dakle, moj stav je jasan. Ja sam protiv referenduma jer to nema što raditi u Ustavu, ali mislim da ne treba insistirati da se zajednica gej ljudi zove brak. Ono što treba znati i što ja volim isticati, a to je što se događa u onim državama u kojima je brak
postao istospolan. Sve osobe koje mogu sklopiti brak neovisno o spolu u tim državama odmah ex lege dobijaju i pravo na pristup medicinskoj oplodnji i pravo na posvajanje djece kao par, ne samo djeteta jednog od partnera, nego i djece koja nisu njihova biološka djeca. I to je, čini mi se, ono što je glavni kamen spoticanja. Ljudi iz gej pokreta opet često kažu, ako gej zajednica ne bude definirana kao brak, nećemo dobiti sva prava. Što mislim da ne mora biti točno, mi možemo sve urediti. Možemo recimo reći da će pravo nasljeđivanja ili pravo na porezne olakšice i tako dalje imati članovi, da tako kažem, ili oni koji su u braku i braku s rodnim zajednicama, a kao braku s rodne zajednice ćemo definirati istospolne parove i tako dalje. Mislim da pravno se to uvijek može, kao i sve, riješiti, urediti, a da se ne mora sve zvati brak, odnosno da ne moramo misliti da je sam naziv brak jednostavno ulaznica za neki bolji život. Ono što smo mi, istraživajući pojave u svijetu, utvrdili, a to je da je ozakonjenje, odnosno izjednačavanje istospolne zajednice i braka samo prvi korak do posvojenja djece. I to su zaista i neki naši ministri izjavljivali da će oni do kraja svog mandata omogućiti da istospolni parovi posvajaju djecu. Niko se ne pita koji je interes djece. Interes djece zaista je da oni imaju i oca i majku. Što se usvajanja djece od strane istospolnih partnera tiče, ja sam apsolutno za to. Zato što smatram da je heteroseksualnost ili homoseksualnost ili istospolnost, kako god želite, nije uopće bitna za ljubav koju će se toj djeci dati. Postoje tumačenja, to sam čuo, da u stvari se time ovim unošenjem u Ustav željelo onemogućiti, odnosno spriječiti tu mogućnost da gej parovi usvajaju djecu. To je jedno vrlo osjetljivo pitanje koje, ja mislim, niti u svijetu nije baš dosta još definirano, jer je prekratko sve skupa traje. Ne postoji čak ni dovoljan broj istraživanja i tako dalje. Uopće to ne bi ulazio, o tome nemam nikakvo mišljenje. Osobno nisam se nikad očinski osjećao, niti bi imao djecu, niti mislim da je pitanje posvajanja djece bitno za veći dio gej populacije. Ne vjerujem da bi djeca koja bi odrastala u takvim obiteljima bila i po čemu zakinuta. Naprosto, velim, bitna je ljubav koju daješ. Ako se misli na to da će nekom biti možda problem u školi ili u vrtiću, kako će biti prihvaćeni zbog toga što će imati 2 mame ili 2 tate, mislim da je to sve stvar komunikacije tih roditelja sa tom institucijom u koju će dijete ići. I to ta institucija mora poštovati kao tako. Nema ni jednog ozbiljnog psihologa, nema ni jednog ozbiljnog psihijatra, nema ni jednog ozbiljnog pedagoga. Na svim paralelama i meridijanima svijeta koji ne zna što znači odgoj djeteta i kako se dijete treba odgajati. I što znači uloga roditelja u tom, jer je naprosto to na neki način genetski zadato da je dobro za normalan razvoj djeteta odgoj u heteroseksualnoj zajednici. Kažu što je ako nema oca ili majke, to je nesreća. Ali opet dijete ima potrebu identificirati se sa jednim od roditelja, zavisi o spolu. A s druge strane, preko drugog roditelja upoznat i drugi spol. Ono što ja osobno duboko vjerujem, da biti gej i odgajati djecu je isto kao i biti heteroseksualan i odgajati djecu. Gej ljudi su nastali u heteroseksualnim obiteljima, niko ih nije naučio da budu gej ili straight, nego je ključna priča, i to ću ponoviti sada već 7. put, je ta roditeljska toplina koju imate ili nemate. A uloge rodne, koje je sad muškarac, koje je žena, po meni ne igraju nisu dominantan faktor o tome da li će neko biti dobar ili loša osoba. Moje mišljenje je da se ljudima istospolne orijentacije ne bi trebalo dozvoliti usvajanje djece, zato što svako dijete ima pravo na oca i majku s kojima će odrasti. Na stranu sad jednoroditeljske obitelji, ja kao osoba dolazim iz takve jedne obitelji jer sam odrastao samo sa majkom i bratom.
I ja mogu reći da mene i brata je majka neizmjerno voljela, pružala nam je sve što je mogla i što je trebala. Ja sam iznimno sretan njenim odgojem i svim što je ona nama pružila, ali kad pogledam svoju globalu, ipak je meni falila jedna očinska figura, budući da je sasvim prirodno da dijete ima oca i majku. I u raznim situacijama života mi je falio otac i majka je tu uvijek pokušavala svojim snagama najbolje što je mogla, ali želim naglasiti da to je jedan određeni nedostatak i da kada bi imao čarobni štapić ja bi ga promijenio. Ja mislim da rečenica da čak ni najbolja, najnježnija, najsmjelija majka, ako sama odgaja dijete, ne može u potpunosti djetetu zamijeniti oca. Tako formulirana rečenica u stvari govori tom djetetu ti si nešto propustio u svom odrastanju. Ti si u svom odrastanju propustio očinsku ulogu. Tebi nešto nedostaje. Ja to ne mislim. Ja mislim da djeca koja odrastaju u samohranim obiteljima, da i majke mogu biti i majke i očevi i da im očevi mogu biti i očevi i majke, jer se ne radi o tome imaš li mamu, tatu, imaš li A, B, imaš li 1+1, nego se radi o tome koliko ti tvoj roditelj, bio on 1 ili 2, ovog ili onog spola, pruža ljubavi, nježnosti i brige o tebi. I to su ključne kategorije. I zato želim da se maknemo iz te ideje kategorizacije ti si gej, ti si straight, ti si muškarac, ti si žena. To je manje važno. Ovo je slikovnica koja je poslana za spolni odgoj u hrvatske osnovne škole, koliko ja znam u studenom 2013. I sada pogledajte kakav je njezin odnos prema onome što traži referendum. Gleda simpatično na prvi pogled. Slično je tako kod Karle i njezinog brata Martina. Njih dvoje jedan tjedan žive kod dviju mama, a drugi kod dvaju tata. Martinove i Karline mame su Sabina i Tina, obje su lezbijke. One se zaljube u žene umjesto u muškarce. Ali kako dvije žene ne mogu dobiti dijete jedna s drugom, zamolile su Emila. On voli muškarca umjesto žena, točnije voli Andreasa. Oni su želi pak postati očevi. I tako su se Emil, Andreas, Sabina i Tina dogovorili. Prvo su Emil i Tina dobili Karla. Ne kažu kako, jel? I koja je njihova spolna orijentacija i zašto su tražili brak. Dakle, ovo je potpuno uništenje i braka i obitelji i svih odnosa. Jer oni su tražili brak na temelju svoje ljubavi, ali sasvim je normalno da prevare tu svoju ljubav i prave da homoseksualac koji voli muškarca pravi dite lezbijki koja voli ženu. Pa kako onda? Pa na što se onda oni pozivaju, na kakvu ljubav? A vlastita djeca, to je, ne znam, to je njihov odabir. Prema tome, niko ne može, barem po meni, niko ne može njima uskratiti da oni imaju vlastitu djecu. U bilo kojem nekakvom aranžmanu. Surogat majka, doniranje, ne znam. Mislim da djeca koja su u domovima bolje da ih usvoji istospolna obitelj nego da ostaju u domovima. Mislim da heteroseksualnost ili homoseksualnost ne znači ništa u smislu dobrobiti djeteta. Mislim da je potrebno da djecu usvajati mogu samo heteroseksualni roditelji i s obzirom na stanje u hrvatskim domovima za nezbrinutu djecu mislim da ima puno više obitelji koje žele djecu, odnosno da je puno manji broj djece koju ne želi nitko. Znači da kada bi se malo ta procedura ubrzala i to nadgledanje roditelja i cjelokupne obitelji njihove, mislim da bi puno bio manji broj djece koja su u domovima. Naravno da će uvijek biti manji dio ljudi koji će željeti možda imati djecu. Opet razlikuju se lezbijske zajednice od zajednice dva muškarca i tako dalje. Neki će imati djecu iz prethodnih brakova i tako dalje, ali ja stvarno nekako ne osjećam ili nisam primijetio kroz život družeći se sa gej ljudima iz raznih sredina da bi to bilo bitno pitanje usvajanja djece ili da je to ikome bilo nešto presudno. Ja mislim da je to malo nametnuto baš u smislu usmjeravanja gej zajednice prema jednom konvencionalnijem načinu života. U ovoj prostoriji često budu ljudi sa homoseksualnom orijentacijom, jer imaju određene probleme kao što imaju i u heteroseksualnoj populaciji koje imaju određene psihološko-psihijatrijske smetnje. I razgovarajući s njima, ne na način da im ja pitam što misle o ome, nego sami imaju potrebu govoriti kako su oni intimno protiv ovoga što se događa. I da im zapravo jedna skupina koja je vrlo bučna, koja ima jednu medijsku pozornost, nameću stavove protiv kojih su i oni sami.
i žale se da im zapravo to pogoršava situaciju u kojoj se nalaze. Zahvaljujem svim građanima i građankama koji su došli podržati ljudska prava, koji su došli reći da će glasati protiv na referendumu i da bi svi trebali glasati protiv iz jednostavnog razloga što ovdje govorimo o referendumu o ljudskim pravima jedne manjine koja u hrvatskom društvu već je obespravljena. Danas smo pokazali da postoji jedan dio hrvatskih građana kojem je stalo do toga da su sve obitelji jednake, da su sve obitelji ravnopravne i da nitko u Hrvatskoj neće biti građanin drugog reda. Oni su časni ljudi koji ne mogu imati brak. I Europski sud za ljudska prava je presudio u tužbi 2 lezbijke protiv Austrije. Napisao je ne možete imati brak, ali vi niste diskriminirane kao lezbijke. Vi žene ne mogu imati brak. Pravo na sklapanje braka kao ljudsko pravo u svim međunarodnim dokumentima postoji samo na sklapanje braka žene sa muškarcem i muškarca sa ženom. Prema tome, u ovom trenutku u pravu ne postoji pravo na sklapanje braka muškarca s muškarcem i žene sa ženom. Prema tome, navod da se radi o povredi tog ljudskog prava zapravo ne stoji. Naime, mi smo jako kasno krenuli sa kampanjom jer smo zaista do zadnjeg trenutka vjerovali da će Sabor i Vlada uputiti pitanje referendumsko na ocjenu ustavnosti Ustavnom sudu i da će zapravo odigrati tu svoju ulogu koju bi trebali jer jedino oni mogu poslati takav zahtjev Ustavnom sudu. Međutim, to se nije dogodilo i određen je jako kratki rok zapravo za održanje referenduma od kad je donesena takva odluka Sabora i imali smo nekakvih niti mjesec dana. Hoćemo pojačati? Ne treba, to je to. Cure se, tiho, cure. Dobro večer, poštovani gledatelji. U 60 minuta zatvoreno je 6700 glasačkih mjesta. Prebrojavaju se glasovi i uskoro će biti objavljeni rezultati prvog ustavotvornog narodnog referenduma koje je pokrenula građanska inicijativa U ime obitelji. Tužno i besmisleno, tako je premijer Zoran Milanović ocijenio referendum nakon što je zaokružio protiv. Već za sljedeći tjedan najavio kako u proceduru ide zakon o registriranom partnerstvu. Nadam se da je ovo zadnji puta da na ovakav način i ovakvim pitanjima izlazimo na referendum. Da je riječ o referendumu koji neće ništa praktično promijeniti, smatra i predsjednik. Ali bez obzira na to, rezultat treba prihvatiti. Znam ljude različitih svjetonazora koji će različito glasati. Prema tome vidjet ćemo što naši građani misle o ustavnoj definiciji braka. Koji su najnoviji podaci? Možemo pitati predsjednika Državnog izbornog povjerenstva, gospodina Branka Hrvatina. Gospodine Hrvatin,
Kakav je rezultat trenutačno? Trenutni je za 64,82%, a broj glasova protiv je 34,58% ili u brojima 222.726 naprema 118.805. Ponavljam, to su privremeni rezultati, vi to znate. Prema tome, to je stanje sa 19,55. Pobjeda demokracije. Hvala tebi i predsjedniku Državnog izbornog povjerenstva. Tako je. A sve ove Volja građana. prve reakcije javnosti i politike predsjednika. Ja vam svima želim prvo čestitati. Vi ste uspjeli, mi smo uspjeli održati prvi građanski referendum u Hrvatskoj. Prvi referendum u Birači su odlučili da žele da Hrvatski ustav kao najviši pravni akt Republike Hrvatske štiti baš brak kao zajednicu žene i muškarca. Kada smo ulazili u ovu zanimljivu priču, kada smo kretali na ovaj put, većina nas koji ovdje danas stojimo i mnogi među nama ovdje nismo se uopće poznavali. Upoznali smo se hodajući zajedno, preskačući prepreke, ustrajući, i to sve s puno mira i strpljivosti i ljubavi i spremnosti da se žrtvujete. Zato pozdravljam ne samo vas ovdje, već i sve one ljude širom Hrvatske, koji su proteklih 6 mjeseci odazvali se zovu svoje savjesti. Ljude koji su prepoznali da ono što bi mi željeli napraviti kao inicijativa je upravo ono što oni žele živjeti. I upravo ono što oni žele dati svojoj zemlji i svom narodu. Hvala vam. Pjevali su čelnici inicijative protiv, iako pravog razloga za slavlje nisu imali. Hrvatska se odlučila za. Ovo nije dobar dan za demokraciju, ovo je korak unatrag u pogledu ljudskih prava. Odnos između 2/3 građana koji su glasali za i 1/3 koja je glasala protiv, a izašli su na referendum, najviše govori, prema našem tumačenju, o tome da u Hrvatskoj realno jedino vjerske zajednice provode odgoj za vrijednosti. Rezultati referenduma su očekivani, na neki način pokazuju stanje društva u kojem živimo. Dakle, nismo se previše iznenadili kad smo vidjeli da je pobjedila opcija za, odnosno opcija u ime obitelji. Mislim, to je bilo i očekivano iz razloga na način na koji je i postavljen, znači sama pravila za odvijanje referenduma. Tako da je bilo iluzorno očekivati da bi rezultat mogao biti nekakav drugačiji. Mi nismo previše iznenađeni, jer jednostavno matematika tako pokazuje. Pokazuje stanje u društvu, pokazuje svijest pojedinaca i ovi koji nisu izašli na referendum su dali glas za. Znači nisu dali glas protiv i nisu oni, po mom mišljenju, nisu oni ne izašli na referendum zato jer se nisu slagali sa pitanjem ili imaju drugačije nego mišljenje, nego ovo je njihova neizlaznost je potpora samom tom referendumu i samom tom pitanju. A ne da je demokracija po onome što vlada želi. Tako je. Jer kad je bilo za Europsku uniju, kad su oni htjeli Europsku uniju, sve je bilo isto. I to je bilo isto i to je bila demokracija. Ovo nije demokracija jer nije njihova volja. Pa referendum je najbolje oružje protiv te selektivne demokracije koje prakticiraju političari. Uvijek, znači, guraju stvari koje su njima bitne
a volja naroda im u tom slučaju je manje bitna. A upravo referendumom ćemo se mi izboriti. Ja sam zato da kogod želi skupljati potpise za referendum, svi bi mi trebali dati svoj potpis, jer je to referendum na koji ćeš ti opet sam odlučivati. Tako da referendumom niko ne gubi. Niko ne gubi referendum. Svi imaju pravo izaći i reći šta misle. Činjenica da je ovo prvi građanski referendum, prvi narodni referendum u 23 godine Hrvatske države, dok ih je na primjer u Sloveniji već bilo 15-ak, govori o tome da se pokušalo na neki način ljude odgovoriti od toga da sami izravnom demokracijom participiraju odlukama o stvarima koje su njima važne. Ovih 33% koje je glasalo protiv pokazuje ipak da u Hrvatskoj postoji jedna građanska Hrvatska, dakle Hrvatska kojoj je važno da su građanska prava ona koja se baziraju na svjetovnom pravu i na Ustavu Republike Hrvatske, a da je vjerski moral naravno važan, ali da je on pod okriljem crkve i da vjernici imaju svoje institucije u kojem ga mogu prakticirati kao i u svakodnevnom životu, ali da nužno vjerski moral ne mora biti moral sviju. I isto oni koji su isto tako smatrali da brak kao životna zajednica žene i muškarca ne mora nužno imati supremaciju nad drugim oblicima životnih zajednica i heteroseksualnima, izvanbračnima, ali i istospolnima. Obitelj je temelj svakog društva. Za svakog od nas pojedinačno se to pitanje tiče. Svaki od nas je ili bio određen činjenicom da su nas naši roditelji pomagali, podupirali, poticali da izrastemo u ljude koji mogu doprinijeti svom društvu i svojoj zajednici, ili znamo da nismo imali nekoga da nam u tome pomažu, da možda nismo imali oba roditelja, možda nismo imali obitelji koja nam je pomagali i znamo da smo to imali da bi nam bilo lakše. Prema tome, sadržaj toga što je brak i onda što je obitelj je važan svakom čovjeku ponaosob. I mislim da je činjenica da su se birači kao prvo o tome imali priliku izjasniti, da mi sad jasno znademo što ljudi u Hrvatskoj o tome misle. Druga stvar, da su to napravili na najdemokratski mogući način, na referendumu. I treća stvar, da su načinom na koji su ljudi glasali razbili sve te mitove koji su bili toliko prisutni u javnosti. Naprimjer, cijela ta priča kako je biti protiv jako urbano i cool, a biti za je kao ruralno i zatucano, se pokazalo je totalno neistinitom. U Hrvatskoj je već velika većina gradova, ima par gradova koji su glasali protiv. U većini gradova ljudi su glasali za. Ima niz tih mitova koje je ovaj referendum u stvari na neki način, rekla bih, razotkrio. A nama je dao priliku da mi živimo što bliže stvarnosti, onoga što mi kao građani želimo u ovoj zemlji. Jer to je ono što je bitno. Naravno da mi samim rezultatima nismo zadovoljni, nismo sretni što ne postoji veći postotak ljudi koji tako misle, ali s druge strane to možemo razumjeti i to vidimo kao nedostatak sustavnog obrazovanja građana o vrijednostima Ustava Republike Hrvatske i što oni znače. Ovo pitanje je prošlo sa 85% glasova, što znači da daje jedan legitimitet toj definiciji, odnosno legitimitet većine u ovoj državi, u ovom društvu, koji ne vide ništa problematično u tome da se na neki način uskraćuje, diskriminira zapravo manjinu. Da većina diskriminira, odnosno oduzima prava manjini. Znači ne vide ništa sporno u tome. Ako smo sada kroz ovaj referendum nanijeli određenu nepravdu seksualnim manjinama u Hrvatskoj, da li su sljedeće neke druge manjine? Da li su to samohrani roditelji? Da li su to osobe koje žive u izvanbračnim zajednicama? Da li su to nacionalne manjine? Zbog tog principa da većina ide kontrolirati manjinu i nametati joj svoja prava, bojim se da je pitanje ipak tko je sljedeći. Pokazalo se u koracima koje smo radili do samog referenduma, se pokazalo da u ovom pravu građana da se izjasne o tome je li brak za njih zajednica žene i muškarca, nema ništa diskriminatorno, nema ništa homofobno, nema ništa protiv nikoga. I doista nema. Ne može se naći jedna jedina izjava koju je dao netko od predstavnika inicijative koja bi bila uvredljiva, koja bi bila ponižavajuća za nekoga. Dok sa druge strane, u antikampanji možete naći niz izjava, počevši od ministara, članova Sabora ili stranaka koji su jedino u stvari vrijeđali.
Pa razočarana sam već dugo zapravo stanjem svijesti u društvu u kojem živim. Velim, što se ovog samog referenduma tiče, to mi nije ništa novo, to je totalno očekivano bilo. Neko je zgodno rekao, čini mi se jedna strana novinska kuća, to je najskuplji copy-paste u povijesti ikad, jer je nešto što je zakonom definirano i inkorporirano u Ustav i koštalo nas je 50 milijuna kuna. Što je potpuno besmisleno u ovako siromašnoj zemlji kao što je naša, a diskriminatorno je. I zapravo se mi osjećamo diskriminirano, jer ne smijemo se zalagati za moralne vrijednosti koje su nam usađene, koje su moralne vrijednosti ovog naroda. I to da smo svi sad homofobi koji ne podržavaju homoseksualni brak uopće ne stoji, jer mi nemamo ništa protiv homoseksualaca, nego samo branimo samo instituciju braka. Jer to vam je kao da kažete da glazbena akademija diskriminira ljude bez sluha. Čini se da je postignut suprotan efekat od ono što je ova udruga i ovi svi ljudi koji su stajali iza toga htjeli. Znači oni su htjeli na neki način učvrstiti taj brak kao nešto tradicionalno, nekakvu tradicionalnu ili crkva kršćansku vrijednost. Međutim, imam osjećaj da se na ovaj način sam taj institut braka obezvređuje. Crkva je za brak između jednog muškarca i jedne žene. To je naprosto temelj. Ja bih mogao duboko ući u tu temu. To zapravo znači brak za nas je jedan vanjski znak, vidljiv znak nevidljive Božje ljubavi. Drugim riječima, kad muž i žena, muškarac i žena se žene, vjenčaju se, mi vjerujemo da oni su sakramenat, oni stoje kao vidljivi znak nevidljivog Boga. To je ozbiljna stvar za nas. Na kraju krajeva, na prvoj stranici Bibliji i na zadnjoj stranici Bibliji stoji jedno vjenčanje. Na prvoj stranici Adam i Eva, na zadnjoj stranici knjiga Otkrivenje 22, doslovce zadnja stranica stoji jedno vjenčanje, mistično, Krist i njegova zaručnica crkve. Može se tako reći kao da je brak interpretacijski ključ za razumijevanje cijele Biblije. I zato brak nije marginalna tema za nas, brak je ključna tema, jer brak između muškarca i žene za crkvu, za nas, znači ljubav između muža i žene je predslika i znak ljubavi Boga za čovjeka. Riječ brak, institucija braka kao takva, nama osobno je na takav način zapravo prilično obezvrijeđena, tako da čujem da već postoje inicijative da neki čak su napravili korak u tom pravcu da podnesu zahtjev za razvod braka, jer ne žele sudjelovati u ovome na takav način. Jedan par je to već učinio, to smo čitali u novinama, ali postoji cijela inicijativa za to. Dakle, da se obezvrijedi riječ i institucija braka kao takva ako nije jednaka za sve. Ne radi se o braku homoseksualaca. Radi se o tome da se uništi svaki oblik objektivnog znanja da bi se nametnula rodna teorija. Rodna teorija kaže da nema spola. I kad se kaže da nema spola, čovjek misli da se neko zeza. Međutim, oni imaju svoju definiciju. Oni kažu da je spol kontinuum. Od krajnje muškosti do krajnje ženskosti. Dakle, nema spola, nego postoji taj kontinuum. Budući da nema spola, ne može biti spolnih odnosa, osim ako ne postuliraš, a oni su to napravili, postuliraš spolnu orijentaciju. A oni, rodna teorija, spolnu orijentaciju definira, upotrebit ću te njihove stručne riječi, kao multidimenzionalnu i fluidnu. To znači da nemaš spola, a spolna orijentacija ti može biti kakva god hoćeš i kad god hoćeš i možeš je mijenjati. I onda treba uništiti spol i uništiti ga. Meni pred očima koji to predajem. Ja predajem fiziologiju, imam znanstvene radove dobre. I niko mi ne bi nigdje, ni u Americi, postavio pitanje jesam li primjeren znanstvenik koji može govoriti o nekim znanstvenim pitanjima. Bit je u kompletnom rušenju paradigme života kakvim ga mi poznajemo. Pritom ne mislim na vjerski život, na Bibliju, mislim na život znanosti. Jesmo da smo tradicionalno i da smo kršćansko društvo, smo licemjeri. Prema tome, ako crkva prihvata svako biće kao Božje biće, onda mora prihvatiti homoseksualca kao Božje biće. Njih je stvorio Bog. Ako tako razmišljamo. I Bog je, vjerovatno je bila Božja volja i providnost da on bude to što je. Osim toga, ja mislim doista da je, i ovo će zvučati malo čudno sad, ali da je Isus kao takav živ sada u ovom trenutku
zapravo to je moje mišljenje, ali neko je to već ranije izrekao. Bio bi gej Srbin u Hrvatskoj. Razumijete? Naprosto jako je teško biti različit u ovoj sredini kao takvoj i on je učio, ako se već povodimo za naukom crkve, da se treba prihvatiti različite. Mislim da je u tom smislu crkva napravila uzmak. Ne prihvaća drugačije kao takve. Ja nigdje nisam vidjela da piše u Bibliji da je homoseksualnost grijeh. Pogledajmo šta Isus govori. Isus govori da ljubite jedne druge, kako ne, kao što sam ja ljubio vas. I kad god Isus susreće nekog grešnika, evo možda najpoznatija ona bludnica koja je uhvaćena u bludu i koja je trebala biti kamenovana po Levitskom zakoniku, Isus kaže ko je bez grijeha nek baci prvi kamen. I svi su otišli. I Bogu hvala. Onda Isus pristupi pitanju, ženo, zar te itko ne osudi? Ne, učitelju, ni ja te ne osudim. Idi i ne griješi više. Kao da izbacuju onaj zadnji dio, idi i ne griješi više. Crkva kao nastavak Isusovog poslanja to govori. Ljubimo te, ali nemoj griješiti. Idi i ne griješi više. I zato crkva je zapravo jedina institucija koja ne poistovjećuje osobu sa činom. Razumijete? Dakle, ja ne mogu reći, jedan homoseksualac, ja aktivno pratim 7-8 momaka koji imaju tendenciju za istu spol, jel? I oni nailaze kod mene veliko razumijevanje. Međutim, oni također nailaze kod mene istinu. Ja njima kažem, Briđo, ti si pozvan biti savršen. Možeš bolje od toga i pozivam te da se boriš i da budeš savršen. Dakle, Isus je rekao, najprije tražite kraljevstvo i sve će vam biti dano. Ja tim dečkima i djevojkama koji mi dolazi, ja ih pozivam da žive kršćansku savršenost. Dakle, istinu u ljubavi. Kad bi se uzimalo stav crkve kao jedini mjerodavan, onda ne bismo imali ovo društvo kako imamo sada, nego bismo bili vjerovatno negdje u srednjem vijeku ili bi srednji vijek bio daleka budućnost za nas. Prema tome, neke stvari se mijenjaju, bez obzira na stav crkve i bez obzira na tradiciju. Prema tome, ja mislim da... Ja mislim da je Isus živ da bi napravio odmak od ove crkve. Nažalost je to tako. Mislim da je jako pogrešno, da je pogrešan smjer koji su odabrali da idu. Mislim da je diskriminatoran i da nije u redu. Mi smo svi građani ovog društva. Oni to moraju shvatiti, moraju nas poštovati kao takve. U duhu našeg katekizma, katolici, dečki i djevojke koji osjećaju tu tendenciju, ma ne samo tu tendenciju, nego bilo ko ima neko nagnuće prema bilo kojem grijehu, mi tražimo da se ne upuštaju u taj grijeh, u taj čin. Konkretno, za osobe koji osjećaju privlačnost istom spolu, mi ih pozivamo da se suzdrže od tog čina. Ja njima kažem, momcima i curama, prebračna čistoća. Ja njima kažem, take it or leave it. To je moja poruka. Dvorane su pune i momci mi znaju reći, Don Damire, volim vas slušat, a teško mi je živit, ali volim vas slušat. Jedan mi je čak rekao, sviđa mi se da me neko izaziva na savršenstvo. Iako, kaže jedan, ja to ne mogu. Ako prijatelj, bitno da priznaješ da je istina, a to je već 50%. Mislim da oni ljudi koji smatraju da ne može i ne smije biti ne smiju biti jednaka prava istospolnih parova kao i heteroseksualnih parova, jesu homofobni. Iz jednostavnog razloga što se postavlja temeljno pitanje što će se dobro na ovome ili loše svijetu desiti ukoliko se izjednače prava. Mi smo tu slušali i tu ulazimo u stvari u područje, ja bih rekao, iracionalnih argumenata s kojima se najteže boriti. Neko može imati svoja duboka vjerska uvjerenja temeljena na vjerskim dogmama ili na nekim svojim iracionalnim stavovima, da uistinu osjeća strah, da misli da će se svijet raspast, da će ta djeca doživjeti, traumu, da će naprosto se neće razvijati kao zdrava ljudska bića. I to su često argumenti koje smo čuli, nažalost, u predreferendumskoj kampanji, gdje su se čak vukle iz džepova studije koje smo mislim, uspjeli dokazati da nisu znanstveno ni malo relevantne. Dakle, išlo se baš manipulirati sa znanošću kao disciplinom kako bi se diskreditirala činjenica da obitelj počiva na ljubavi, međusobnom poštovanju i nježnosti, a ne na tome se to zove brak ili se zove registrirano partnerstvo. Ja predajem sada na Medicinskom fakultetu u Splitu strukturu dokaza. Znači ja, kakav jesam da jesam, znam procijeniti koji je dokaz dobar, koji je bolji, koji je najbolji. To mi je posao. To mi je posao već 20 godina.
I ja znam procijeniti dokaz. Prema tome dokaza nema. Dajte mi jedan jedini dokaz za to što vi govorite. I on ne postoji i to se onda nadomješta. Nemogućnost argumentiranja se nadomješta zapravo jednim verbalnim terorom. Onda ti on kaže ti si fašist, ti ne razumiješ ljubav, ti si protiv ljudi, ti si protiv manjina. To nije istina. Ja nisam protiv manjina. Ja nisam protiv homoseksualaca. Ali nemoj od mene praviti budalu. Ja sam cijeli svoj život posvetio znanosti medicinskoj koja se zove fiziologija. I stvarno je znam. Oni nemaju pravo meni uzeti i pojmaju oca i majke, hoćeš sada to sve poništim i da počnem govoriti kao ti, nema veze kojega spola. Ima veze kojega spola. Meni je to diskriminirajuće, ja ne mislim da istospolni partneri ne mogu biti jednako dobri roditelji djeci, ali isto ono što razumijem je da se stvari ne mogu na silu raditi u društvu. I ako mi i potpuno liberaliziramo dakle, sustav i izjednačimo bračne zajednice u potpunosti posvajanje djece, dok god mi ne stvaramo klimu paralelno s tim i dok ne stvorimo klimu koja je podržavajuća za to u društvu, to opet neće biti dobro. S druge strane i same LGBT udruge koje naravno se bore dugoročno za bračnu jednakost su rekle ok, ajmo sad sa zakonom o registriranom partnerstvu, ajmo da su barem ona osnovna prava koja bi svaka zajednica životna trebala imati priznata, pa ćemo naravno dalje raditi na osvještavanju društva i vidjeti u kojem trenutku će taj progres moći ići dalje. Kad laička javnost iz određenih razloga se miješa u struku i kad se pod utjecajem te laičke javnosti mijenjaju stručni kriteriji, onda je otvoren put za relativizaciju svega i svačega. U tom kontekstu možemo spomenuti da danas u određenim vrtićima u Švicarskoj dečkići moraju doći u haljenicama. Sad zamislite kako razvija svoju osobnost muško dijete kad mora se pojaviti u haljinici, da bi se svi osjećali isto. U ovom društvu koje je homofobno nije lako biti dio manjine. Teško im je dobiti posao, teško im je funkcionirati, ne mogu se, čim izađu iz svoja 4 zida iz kuće, ne mogu se primiti za ruku, hodati po ulici. Sada su u žiži javnosti, u žiži svega toga, sigurno da im je teško i sigurno da im je još teže, ali to je jedini način da se dese nekakve promjene jednoga dana. Mora se to prelomiti. Tako da je to, bojim se, jedini put, pa koliko god da je teško. Koliko god da su izloženi. Mora se to tako raditi, nema druge. Mislim da postoji jedna opasnost u tome da je brak kao ideal gej zajednice koji se ne slučajno nameće od 80-ih godina, 90-ih na ovamo, jedan isto način kontrole kako bi gej zajednica bila što sličnija heteroseksualnoj i kako ne bi dalje održavala i razvijala svoju subkulturu koja je bila 70. godina vrlo uznapredovala, ali se nekima očito nije sviđala i tako je onda najlakše približiti sve nas skupa i kako se to obično kaže, u isto predgrađe, sa istim roštiljom, sa istom kućicom, sa istim psom, spojiti i 2 žene i 2 muškarca i muškarca i ženu i ovo i ono, jel?